Ja sam imao kolegu na poslu koji je živ, koji je otišao prije 2 godine u penziju. Bio je vozač predsjednika organizacijog odbora za obilježavanje 11. jula, Hamdi Efezića. Da li ima zakona za njega? Da li ima zakona za ljude koji su poginuli prije 95. a vode su pod Trčarima? Ne